Ako nekom padne na pamet vaditi tijela iz hladnjače, poredati ih po podu, slikati kako bi od toga napravio politički cirkus, to ne samo da je degutantno, to je kazneno djelo u najmanju ruku povrede mira pokojnika. I očekujem od nadležnih tijela da to u najkraćem mogućem roku istraže. Dakle, mislite, kao što tvrde iz grada, da neko smješta to ravnateljstvo? Službena informacija je da se radilo o smještanju i ja do sada nisam čuo ništa što bi me ponukalo da u to sumnjam. Kako se očekivanje?